U prepunoj sali scene 213 upriličeno je veče Ralovog srca. U ime Virtusa, omladinskog kluba mladih sa smetnjama u razvoju, Gordana Leković je kazala da je psiholog Radovan Rale Pejović ostavio dubok i neizbrisiv trag u dnevnom centru. Njegov vedar duh, smisao za humor, predanost poslu i nemjerljiva ljubav prema djeci su ono po čemu ćemo ga pamtiti i čuvati od zaborava, poručila je Leković. Rala sam upoznala prije 10 godina u dnevnom centru kada je počeo raditi kod nas. Jedno vrijeme dijelili smo i učionicu, u kojoj pored svih izazova koje ovaj naš posao nosi, uvijek vladala pozitivna atmosfera. Moram istaći da je Rale izuzetan kolega, čovjek toplih riječi, a prije svega čovjek dobrih djela, a njegova djela i danas najbolje govore o njemu. Empatiju koju je Rale iskazivao prema ljudima može iskazati samo čovjek čiste i nježne duše. Upravo iz te empatije prema mladim ljudima sa invaliditetom nastao je i Virtus, prepoznajući pritom značaj dodatne podrške. Njegove ideje, trud i zalaganje ostaju i danas naša zvezda vodilja. Podsticao nas je i gurao naprijed, čak i onda kada smo mislili da su prepreke koje su pred nama nesavladive. Kao što ti samo ime kaže, širio si radost i vedar duh. Rale, koji nas bodri svojom radošću, pjesmom i humorom, ostaje zaštitni znak Virtusa. Veče za pamćenje protkano Radovanovom omiljenom muzikom i recitacijama korisnika dnevnog centra. Neko ko nam je bio kao brat, neko kome smo od srca posvetili ovaj film, naš Rale. Prikazan je i kratki dokumentarni film Tihe riječi o Ralu, a odlomak iz Ralovog teksta o mladima pročitala je Milica Milović. Polako, pomalo stidljivo uz njihov osmijeh i ljubav koju su mi pružali, ušao sam u njihov svijet iz kojeg nijesam nikada izašao, iz kojeg ne želim da izađem. Zahvalan sam tim mladim ljudima što su me naučili da doživim i osjetim različitost ljudskih egzistencija i učinili me plemenitijim. Moji, sada već prijatelji, ukazali su mi čast što u meni vide podršku, da se osnaže i budu spremni da žive u svijetu koji im često nije lijepo mjesto za život. Koliko god radio i provodio vrijeme sa njima, čini mi se da nikada do kraja neću moći sagledati njihove probleme, probleme njihovih porodica, roditelja koji često sebe vide samo u ulozi roditelja djeteta sa smetnjama u razvoju. Kao što nikada do kraja neće sagledati intenzitet njihovih raznih stresova, tako mislim da niko od nas ne, njihovih raznih stresova, tako mislim da niko od nas ne umije da se raduje malim stvarima kao ti mladi ljudi. Na kraju večeri organizatori su uručili zahvalnice prijateljima Velikog srca, dok je posthumno zahvalnica dodijeljena Radovanu Pejoviću. Pokazali ste ono što svi znamo, da je Rale bio Nikšićanin u onom izvornom smislu. Duhovit na svojstven način, empatičan, posvećen, sa šarmom koji plijeni i pjesmom koja ga je svuda pratila. Da je bio brat, drug, prijatelj, podrška svima kojima je ona trebala u bilo kom smislu. Da je bio osnovac. Pokazali ste ono što smo mi znali, da su mladi sa smetnjama u razvoju i njihovi roditelji bila njegova druga porodica koju je dao dio duše i unio svoje nade, težnje i energiju. I predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević posthumno je dodijelio zahvalnicu Radovanu Pejoviću za predan rad u pružanju podrške i pomoći djeci i omladini sa psihofizičkim smetnjama i osobama sa autizmom. Ovo veče vidim kao onaj otpor ljubavi prema tome da je ovozemaljska smrt posljednja riječ o nečijem životu i nečijoj ličnosti. I nekako sve vješe tren, ali ako je taj tren kap u moru vječnosti, onda je i ova ljubav i onaj prema kome osjećamo ta vječnost i nešto što se ne završava. Moja rana je duboka ili lijeka joj nema, ali kažu da postoje melemi
koju mogu ranu makar malo zaliječiti. Moj melem večeras je ova puna sala Radovanovih drugova, prijatelja. Posebno mi je drago što su ovdje punog srca došli roditelji djece sa kojima je Radovan radio i naravno osmijesi i tuga djece koja su Radovanu bila, ne mogu reći djeca, ali bili su dio njegovog života. Radovan Pejović osnivač je omladinskog kluba Virtus, prvog te vrste u našoj državi. Formiran je početkom ove godine sa ciljem posticanja mladih sa smetnjama u razvoju na društveni aktivizam. Postao si dio nas, tvoj osmijeh i dobrota, pamtit ćemo te cijelog života.